Budimo mladi! U akciji, meditaciji, kontemplaciji, Župi, školi, šutnji, šetnji, igri, radu i molitvi, bum, na ravnici, rivi, ulici, fakultetu, internetu, klupi, ljetnom kampu, križnom putu. zajedno i sami, s crkvom, u crkvi i uz crkvu, S Kristom i za Krista, neumorno. neprestano. I večeras. Budimo mladi! Hvala Isus, dragi slušatelji dragog i dobrog radija za dobre ljude, vašeg i našeg HKR-a. Upravo ste ušli u prvu minutu emisije Budimo mladi, u njeno 436. izdanje. Lijepa nam je večer, onako je baš je lijepo hladno, prohladno, ispod -2, -3, tako da sigurno ne može padati snijeg, ali onaj baš što se tiče glavnog grada Lijepe naše, što je pao prije 10-ak dana, toliko se sviđa toj niskoj temperaturi taj snijeg da ga ne pušta iz grada. Tako da uživamo u dugoročnom snijegu, ali neka nam ga, i zato poseban pozdrav onima koji su danas uživali u suncu, a mnogo vas je, vjerujem, barem što se tiče ove južne hemisfere Lijepe naše domovine. Veronike večeras Novoselac, urednice i voditeljice, nije s nama opet, jer evo, blaženi ispit i blaženo najljepše đačko doba, ali evo, obećala idući ponedjeljak je već s nama, ali zato evo večeras taj ženski, onaj bolji dio emisije Budimo mladi brani programska realizatorica Eva Leš, a s vama je urednik i voditelj uz onu spomenutu urednicu Ante Novak. A što je večeras na repertoaru? Što vam nudimo u meniju? Prvo nam je pitanje kako našim ljudima, a to je stvarno velika stvar, olakšati El Camino de Santiago, put Svetoga Jakova, hodočašće dugo pa i 800 km i duže, za koje zadnjih godina sve više raste interes. A odgovor na to pitanje jako dobro znaju članovi Bratovštine Svetog Jakova, jer imaju dobre ideje i planove. Od želje da objave hrvatsku verziju vodiča, hodočasničke putovnice, do službenog pristupa Španjolskoj na Bratovštini Svetoga Jakova. A svakako upoznat ćemo i Darija Burjana, predsjednika križarske organizacije, jednog od najstarijih katoličkih pokreta za mlade u Hrvatskoj. Bum! Emisija za mlade i sve one koji su spremni postati mladi. Dan što ga čovjek posveti drugome nije nipošto gubitak, već dobitak. Dani u kojima ne učinimo ništa za druge, već samo za se, to su izgubljeni dani. Ovo su sve riječi blaženog Ivana Merca, nekako bi slobodno mogli rekli duhovnog voditelja, utemeljitelja križarske organizacije. Evo, to je bilo tamo prije Drugog svjetskog rata 20. godine, kad su zabilježene sigurno ove njegove riječi blaženoga Ivana Merca, zagovornika i poticatelja hrvatskih mladih na mnoge načine, a svakako križarske organizacije. I lijep pozdrav našem sugovorniku prvom večeras, Dariju Burjanu. Evo Dario, dobro nam došli u emisiju Budimo mladi. Hvala vam lijepo na pozivu, Bog živi. Bog živi je nekako kao mir i dobro kod Franjevaca, jel? Bog živi. Pozdrav. Tako je, evo, to je naš križarski pozdrav koji uvijek naglašava da je Bog živ i da je među nama. Evo, pa zapravo i o nekako križarske organizacije baš puno ne znamo, zato smo i odlučili u uredništvu zapravo evo emisiji Budimo mladi da večeras malo više se upoznamo s vama. Pa evo, jednog mladog čovjeka, što privlači, evo, što je druge mlade, evo i vas osobno je privuklo da se priključite križarskoj organizaciji? Pa evo, križarskoj organizaciji nekako najviše uvijek to dolazi poziv od duhovnika, od onih koji su tu vertikala da mlade laike, onako još neiskusne, možda nekad i naivne, paze da ne zalutaju u krive vode, na krive putove. Tako evo, ja sam Bogu zahvalan što mi je u život donio mog prvog duhovnika, veličasnog monsinjora Vladimira Škrinjarića, koji je bio moj župnik u Slatini. I evo, on je sa dolaskom u našu župu donio jednu tu križarsku karizmu i počeo nam je otkrivati tajne križarstva, pričao o Mercu, Marici Stanković, Ivanu Protolipcu, a onda uslijed toga dalje o papi, Euharistiji, o važnosti Euharistije, svete pričesti i ispovjedi, prije svega za jednog mladog čovjeka koji sam ja tada bio, evo, srednjoškolac. A tu se onda savršeno uklapaju ove misli Ivana Merca koje ste nam donijeli u uvodu, da dan kojeg čovjek ne posveti drugome
ili trenuci koje ne posvetimo drugome su gubitak naspram one radosti koje dobivamo u trenucima koje podarimo drugima. I mislim da brojni mladi onda vrlo lako prepoznaju, posebno danas, koliko je lijepo darivati. I ako pogledamo krvnu sliku ili dob volontera, vidimo da su to većinski mladi, oni koji su spremni, koji nemaju puno, a to šta nemaju vrlo rado, to šta imaju vrlo rado podijele. Evo, poštovani slušatelji, sve ono što ne budemo večeras uspjeli reći o križarskoj organizaciji, vi slobodno zavirite i na njihovu web stranicu križari.hr. Za koja mjesta u Slatinu se može reći zapravo da su onako križari dosta živi i koliko vas ima otprilike u Hrvatskoj? Pa u Hrvatskoj ima negdje oko 200-300 križara aktivnih, ali naravno postoje brojni oni koji su upravo ovako kroz mladost se dotakli križarske organizacije, a možda su negdje sada na drugom duhovnom putu. Mjesta u kojima su križari aktivni, pa evo vrlo blizu, onda ako gledamo Slavoniju, nekako u Slavoniji su i najaktivniji, tu je Virovitica, Sopje, Požega kao jedna velika utvrda križarstva, zatim ovdje u Zagrebu su križari aktivni, to su studenti koji dolaze studirati. U Zagrebačkoj nadbiskupiji je vrlo veliko središte Karlovac, gdje ima vrlo mnogo aktivnih križara. Tu je još Ogulin, Josipdol, Cerovnik pored Josipdola i tako. Nema sad možda toliko puno aktivnih društava, ali ona koja su aktivna su itekako vrijedna. Vjerujem da danas ipak u tolikoj mjeri ne trebate tumačiti da niste vi oni križari koji su išli u križarske ratove, ali još uvijek morate odgovarati na ta pitanja, pa ajmo malo ljudima zapravo objasniti o čemu je tu riječ sa križarskim. Uvijek mene pitaju gdje je oklop, gdje je mač, štit i to je sve to u ropotarnici povijesti između ostale. Ali baš to u tom obliku, ako gledamo s duhovne strane, je to ono što nam treba. I taj oklop i štit, da. Ali i jedan mač u onom blagom obliku riječi, da krčimo put Božje riječi. To je onaj mač kojeg ste dobili u nasljeđe od blaženog Ivana Merca. Tako je. Evo, dok je on, zašto je on duhovni utemeljitelj? Zato što se uvijek govori o Orlovsko-križarskoj organizaciji. Sad da ne pričamo o povijesti i povijesnim uvjetima, okolnostima koje su dovele do toga da orlovstvo postaje križarstvo svojom zabranom, samo ću naglasiti da je Merc bio orao, ali njegov duhovna baština, njegov život, on kao uzor mladeži ili popularno zvan apostol hrvatske mladeži je zapravo jedan put koji je on kroz jedan članak trasirao da orlovi tada trebaju biti križari novog vijeka, odnosno oni koji se ponovo bore za Krista. I tako i ta organizacija nova koja je nastala zabranom orlova da bi se našao jedan put opstanka je eto dobila ime križari. Evo ovako, jedna crtica ipak iz vaše prošlosti će biti zanimljiva našim slušateljima. Naime, vas je 1945. raspustio blaženi Alojzije Stepinac, tadašnji zagrebački nadbiskup, jer su komunističke vlasti zahtijevali od njega popis svih članova i on je samim time što vas je ugasio raspustio i nisu mogli doći do popisa, jer to su sve bili katolici, intelektualci, teisti, a znamo čitavu priču. A pak onda 90-ih Lav Znidarčić, zadnji predsjednik, obnavlja križare 1992. okupio je stare članove na obnoviteljskoj skupštini. Sad mi smo u 2017. i pred vama je nova radna i građanska godina, ali prije sve ono što radite, evo Zagreb je nekako studentski grad, u najvećoj mjeri nas slušaju slušatelji sad upravo u njemu. Gdje se u Zagrebu okupljate? Možda evo jedna informacija i u kakvom ritmu? Evo u Zagrebu se okupljamo tjedno na Kaptolu 27a, imamo redovne duhovne susrete.
susreti su uvijek strukturirani, da postoji dnevni red, vodi se i zapisnik susreta i na svakom susretu se čita odnosno zapisnik sa prethodnog susreta, da bismo uvijek imali jedan podsjetnik i da bismo imali smjernice da smo na onom kolosijeku kojem smo si zacrtali. Evo, s obzirom na povijest, stvarno je ta slavna povijest bila u 20., 30. i 40. godinama i kroz križarsku organizaciju je prošlo oko 100.000 mladih tada. To je možda jedan podatak koji slušateljstvu nije toliko poznat i onom režimu komunističkom koji je došao stvarno nije bilo u interesu da netko ima toliku snagu, pogotovo ujedinjenu kako je imala tada križarska organizacija. I sad raspuštanje možda zvuči grubo, ali smo stvarno zahvalni nadbiskupu Stepincu što je tolike mlade spasio, jer moramo priznati i ta brojka pokazuje što je zapravo hrvatski narod. Mnogi ga prikazuju ovakvim, onakvim. Sad, samo da naglasim da križari su apolitična organizacija i to je temeljna stavka, da nismo članovi stranaka, niti se ikome naginjemo. A to onda svjedoči upravo ta snaga da nisu ni partizani ni ustaše, nego da zapravo hrvatski narod je orijentiran prema Bogu. Vi ste dio katoličke akcije sa apostolatom molitve, ali tu je naravno još što drugo. Ovo mi se sviđa zapravo ovaj trolist: žrtva, euharistija, apostolat. Zapravo svaki križar unutar svoje župne zajednice, svog života, evo niste sad kad ste rekli imate tjedne susrete, nekako vodite zapisnik, to je nekako više službeno, ali zapravo ti odlaziš u svijet i to svoju križarsku ovu misiju, poslanje, karizmu zapravo možeš živjeti svugdje. Vi ste nekako usmjereni mercovski, reklo bi se, onako na gdje te Bog stavio, tamo moraš dati sebe. Pa tako je, ta karizma žrtve euharistije i apostolata koja je dana križarima je toliko općenita da u jednom trenutku kad se pokuša križarska organizacija približiti nekome, onda ispada kao da je sve karizma ili da nemamo karizmu zapravo, ali žrtva euharistija apostolat, ako stvarno pogledamo, obuhvaća cijeli jedan duhovni odgoj, duhovni rast i put jednog čovjeka. Znači od učenja žrtve i podnošenja žrtve kroz prve žrtve nas kršćana, Isusa Krista, prve prave žrtve koju nam je prikazao u Euharistiju i koju nam je sebe ostavio da se hranimo. Ono što sam prije rekao, vrlo bitno je križarima što je Merc ostavio, ta Euharistija, i zato je ona u središtu gesla. Uz to je vrlo bitna zajednička sveta pričest, odnosno inzistiranje na tome da se članovi međusobno podupiru, da idu na sakrament pomirbe i da pristupaju onda svetoj pričesti. A u onom onda konačnici čovjek je tako izgrađen da jednostavno je pozvan i sam kreće u taj apostolat darivanja drugome. Evo s nama je Dario Burjan, predsjednik križarske organizacije, već 10 godina predsjednik, i u 10-godišnjem mandatu imali ste priliku zapravo organizirati Papin dan i za vrijeme Ivana Pavla II, Benedikta XVI i sad je to redovito 16. ožujka za vrijeme 13. ožujka. 13. ožujka je lapsus Pape Franje. I dobro, evo, ove godine će biti, i po tome ste nekako najpoznatiji u hrvatskoj javnosti, ali ona velika novost i dosta mi je intrigantna, zapravo razmišljate i o organiziranju Papinog dana i u školama, što je velika stvar. Pa da, evo nekako velike su te proslave bile u povijesti od vremena Merca, kad je sve to poteklo od njega, pa su križari nastavili 30-ih, 40-ih godina. Papa, evo svi znaju, ima veliku ulogu, odnosno pape, za hrvatski narod od stoljeća 7. pa do danas. I tako je i obnovom križarske organizacije 90. godina ponovo došlo do proslave Papina dana. U današnje vrijeme većinom su to akademije ili određeni programi, predstave neke na temu pape, i kao naš uzor Merc koji je išao u Rim po materijale da bi govorio i propovijedao o papi i blaženoj djevici Mariji i na razne načine tražio nove putove kako da nekom prikaže papu, došlo je do jedne ideje, evo i preko jednog mog prijatelja koji je predložio križarima
kao jednim baštenicima i širiteljima proslave Papina dana, da probamo poći u škole. Ta ideja je pojavila se među križarima, ali nekako taj trenutak kad je on isto odaslao tu poruku, jednostavno je bio znak da je vrijeme da krenemo i među najmanje. Jer odgaja se čovjek od malih nogu. Čovjek kako sam ja čovjek, kako sam bio učen, da kad se sprema za odgoj svoje djece. Od onog trenutka kad je on biva odgajan. Tako mi želimo sa ovim pristupom školarcima zapravo tu jednu najiskreniju, bezbrižnu ljubav koju sama djeca gaje zapravo usmjeriti na papu, onoga koji je svjetionik, koji, kako je Merz rekao, svjetionik koji svijetli vjekovima, odnosno Krist na zemlji koji nas uvijek usmjerava prema Kristu. Pa neke škole ste, vjerujem, i kontaktirali, ne vjerujem, nego znam. Slušaju nas i vjeroučitelji, slušaju nas i možda ravnatelji škola katoličkih, svakako gimnazija, klasičnih gimnazija, pa možda koristimo priliku, s obzirom da ste pokrenuli inicijativu uz Papin dan i Papin dan u školama, da vam se jave vrlo jednostavno preko križari.hr, Facebook stranice, može vas se pratiti na YouTube kanalu. Ako vam se žele pridružiti, tu su ljetne duhovne obnove, sudjelujete u hodu za život, prošle godine, prvi u Hrvatskoj 2016. Uskoro će biti sad i idući, i nacionalni susret 16. i 17. rujna također prošle godine. Koje su smjernice izašle iz tog nacionalnog susreta, o čemu još možda razmišljate, u kojem pravcu križari kreću? Pa sve ste spomenuli, sve ste nas izreklamirali, da također se pridružujem tom pozivu svim vjeroučiteljima i školama da nam se pridruže, da nas kontaktiraju, a smjernice za dalje uvijek kroz duhovne vježbe koje su također vrlo bitne u životu. To je isto jedno Merzovo nasljeđe, da barem svaki križar jednom u 2 godine pristupi duhovnim vježbama i tu donese odluke u svom životu koje će ga gurati naprijed. Tako i mi kroz duhovne obnove preko ljeta, kroz nacionalni susret na kojem se okupljaju križari, uvijek gledamo kako iznova radosno donositi Krista, najviše tu mladima. Tako je bilo i ovog ljeta u Šibeniku, tako smo promišljali u Karlovcu na tom nacionalnom susretu i vjerujem da tada možda nije bila ta ideja pred nama toliko čista koliko je sad ideja Papina dana u školi. Lijepo, za početak 13. ožujka s nama je bio Dario Burjan, predsjednik križarske organizacije u Hrvatskoj. Dario, hvala lijepa na prvom gostovanju u emisiji Budimo mladi, a bit će još prilika. Može, da pače, završna misao svakako. Pa htio bih zahvaliti svojim duhovnicima koji su me usmjeravali u životu. Spomenuo sam monsinjora Škrinjarića, svakako bih spomenuo tu i velečasnog Škvorca i velečasnog Pavišu. Kroz križarstvo sam puno toga dobio, zahvaljujući ponajviše zagovoru blaženog Ivana Merza. Zahvaljujem se i svojim roditeljima i bratu koji su me uvijek podupirali na tom putu i zahvaljujem se Bogu što me kroz to doveo do moje vlastite obitelji. I svakako na kraju bih uputio poruku svećenicima, duhovnicima, da se ne boje biti istinski pastiri, oni koji vode mlade Kristu. A mladi će se da pače uvijek otvoriti svoje srce. Ja vjerujem da ova vaša zahvala vrijedi i za svih onih 200-tinjak članova križarske organizacije u Hrvatskoj, da ste u njihovo ime govorili. Još jedan put, Dario, od srca hvala vam što ste bili goste emisije Budimo mladi. I hvala vama na pozivu. Glazbena pauza, pa naša iduća priča. Summer
moćnike i pjesnike, svima bih željela blagoslovo tebe. Dobro znam da sam sva tvojim nebom ogrnuta i da ti pišem stihove, crtam želje u oblake, osjećam zvuk i ufanje, želim ti dati najbolje i da ti pišem stihove, crtam želje u oblake, osjećam zvuk i ufanje, želim ti dati najbolje od sebe, od sebe, od sebe. Volim grad i ulice, obalu i parkove, krovove i osmijehe, stari trg i tornjeve, molitvu za malene, moćnike i pjesnike, svima bih željela blagoslovo tebe. Dobro znam da je sva zemlja tobom ogrnuta i da ti pišem stihove, crtam želje u oblake, osjećam zvuk i ufanje, želim ti dati najbolje i da ti pišem stihove, crtam želje u oblake, osjećam zvuk i ufanje, želim ti dati najbolje od sebe, od sebe. Budimo mladi. Emisija za sve generacije. Budimo mladi. Emisija daj za sve generacije. Daj za njihovu djecu. Otkrili smo tajnu vječne mladosti i znamo točno gdje je možete naći. Budite svakog ponedjeljka u isto vrijeme na istom mjestu u 20 sati i 30 minuta na frekvencijama Dobrog radija za dobre ljude, Hrvatskoga katoličkog radija. Budite mladi uz emisiju Budimo mladi, jer to je emisija za sve generacije i one koji se tako osjećaju.